Dame i gospodo, dobrodošli u novi videoklip. Ja sam Daniel Kikić, vlasnik kanala Kikić Consulting. I u ovom videu pričat ću vam kako sam našao smještaj u Njemačku iz Bosne i Hercegovine. Ukoliko vas ova tema zanima, ostanite nakon intra. Kada sam dobio poziv za probni rad, Trebao sam se pobrinuti za smještaj u Njemačkoj. Poslodavac nije nudio nikakvu pomoć prilikom toga. Svoje traženje usmjerio sam ka internetu i najbolju ponudu sam našao na stranci Airbnb. Jedna kuća sa pet soba i jedna slobodna soba koja je bila dvokrevetna. Tu sam kontaktirao firmu koja je izdavala tu, tu kuću i oni su me preusmjerili na Facebook kako bi lakše komunicirali. Na Facebooku sam dobio sve detalje vezane za kuću, troškove i tako dalje. Objasnio sam im u kakvoj sam situaciji i da želim iznajmiti sobu. Cijena dvokrevetne sobe je bila je 350 eura. On su tražili od mene da uplatim kaparu od 350 eura i ponudili su mi e, mogućnost plaćanja putem PayPala ili bankovnog računa. Ja sam im tražio ugovor, no međutim on su našli izgovor da mi ne pošalju ugovor. Dame i gospodo, uvijek tražite ugovor, jer stanodavac koji nema zle namjere poslat će vam ugovor. A oni koji imaju nešto za skriti, odbit ću je. jednostavno. To je bio i kod mene slučaj, ali u nastavku više o tome. Druga greška koju sam napravio bila je da sam odabrao bankovnu transakciju umjesto PayPala. Ali bio sam skeptičan pa mi je bankovna transakcija izgledala sigurnija ali mislim da je PayPal bio bolja opcija u pogledu brzine transakcije, jednostavnosti i u pogledu trošku. I da vam ukratko objasnim kako je to izgledao moj odlazak u banku i ova transakcija koju sam uradio. Otišao sam u banku i ispunio uplatnicu. platnicu. Da ne spominjem birokratiju koja je bila potrebna za transfer od 350 eura. Koliko sam papira morao ispuniti. Radnica iz banke mi je rekla da transakcija mora ići preko Sarajeva, te da oni moraju odobriti tu transakciju i da će me obavijestiti da li je odobrena ili ne. Sutradan me zove banka i govori da je transakcija odbijena, te da mi je potrebna fak faktura kako bi oni odobrili transakciju. Sada pišem firmi koja izdaje stan. Da mi pošalju fakturu, oni kažu mi vam to ne možemo poslati, mi to nikad nismo slali i uvijek je bilo u redu bez obzira na koja, bez obzira iz koje države su dolazili naši stanoprimci. Ja odlučim da isprintujem prepisku gdje je ugovorena cijena, podaci računa i svrha dolaska i odnesem sve to u banku. Radnica iz banke mi doda to uz uh, nalog i kaže obavijest ćemo vas u toku dana. Poslije podne zovu i kažu transakcija je odobrena. Dva ili tri dana su bila potrebna da mi firma potvrdi da su sredstva legla na njihov račun i da je soba sada rezervisana. To je ukratko kako sam našao smještaj. I želim vam sada opisati kako je moje iskustvo bilo u toj kući i sa tim stanodavcima. Ja sam to nazvao kao horor kuća. Zamislite kuću koju dijelite sa 10 ili 12 ljudi, sa jednim kupatilom, jednim, odnosno dva WC-a i jednim frižiderom i jednom kuhinjom. To je ona druga strana medalje o kojoj vam mnogi ne pričaju. Također, ugovor koji sam potpisao je bio toliko loš napisan prema stanoprimcima. Plus, firma je odlučila promijeniti cijenu sa 350 eura na 400, ali kada su vam ruke svezane, nemate mnogo izbora. Stoga učite na mojim greškama, preplatite se na kanal i investirajte u se. Hvala vam na pažnji, srdačom pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.